Reč ima profesor dr. Jahja Fehratović. Izvolite. Zahvaljujem, uvažena predsjedavajuća. Ovo što se jučer i danas dešava i što je jako važno za kako nas narodne poslanike, tako općenito cjelokupno naše društvo u državi Srbiji, jeste jedna stvar koja je vezana za kolektivni društveni dogovor. Dakle, ono što nas u individualnom smislu čini pojedincima sa svim onim što mi jesmo u sastavnicama vlastitog identiteta, danas ovdje i ovih dana svjedočimo kao nešto što treba upotpuniti sve ono što smo do sada imali, to jeste kao jedan kolektivni čin odgovora naroda, a kroz svoje narodne poslanike, da je vrijeme destrukcije suštinske vrijednosti prošlo i prolazi, a da ovo što radimo jeste jedna kvalitetna, važna rekonstrukcija. Rekonstrukcija svih onih datosti koje su temeljima moralnosti svakog od narodnih poslanika i koje u stvari ovako sastavljene u sklopu jednog mozaika čine onu vrijednost koja bi trebala biti suštinska u pogledu vraćanja elitizma u ovaj časni dom koji je nažalost u prethodnom periodu i te kako bio narušen i narušavan. Zato ćemo i mi kao narodni poslanici Stranke pravde i pomirenja ovaj kodeks svesredno podržati, ali isto tako insistirati da on bude uzor, urnek i onima izvan ove skupštinske sale kako trebamo i dalje raditi kako bismo izliječili naše društvo i vratili ga na one duhovne vrijednosti koje su temeljima svakoga od naroda koji ovdje žive, koji u stvari svoju etičku i moralnu duhovnu vrijednost baštine i svojih duhovnih baština i duhovnih vrijednosti, a o tome govore i sve te knjige na kraju krajeva svih naših naroda. Pa tako ono što jeste ključno i zašto se trebamo zalagati i što jeste naše glavno oružje ovdje kao narodnih poslanika jeste riječ. Riječ kao temeljna važnost i vrijednost koju mi imamo i kojom raspolažemo kada upućujemo bilo kakve kritike, odnosno bilo kakvo obrazloženje onoga što trebamo reći. Zato se i u Bibliji kaže i u početku bijaše riječ i riječ bijaše od Boga i Bog bijaše riječ. Zato se i u Kur'anu kaže lijepa riječ je kao lijepo stablo, korijeni se duboko u zemlji, a grane se svrstavaju visoko prema nebu. Dakle, riječ je ono što nas čini suštinski ljudima i ono na čemu trebamo ustrajavati, čemu nas uče i one duhovnosti iz kojih potječemo kao narod i ono na čemu se trebamo susretati. U protivnom, ličit ćemo na one narode koji su opisani kada je u pitanju Babilonska kula, koji su kažnjeni da se ne razumijevaju međusobno zato što su težili nečemu što nije u prirodi ljudskoj, zato što su težili nečemu što narušava harmoniju, red i skladnost u svim ovim narodima. Naše da se međusobno upoznavamo, da međusobno razmjenjujemo na najljepši mogući način argumentima da pokušavamo mijenjati svoju stvarnost i da se vratimo onim načelima stvari koje baštinimo iz svojih kuća, iz svojih porodica, jer je to nešto na čemu trebamo graditi budućnost i našu i naše djece i buduće generacija. Ukoliko ne zaustavimo sve ovo što svjedočimo prethodnih godina i što nažalost u recidivima imamo i danas, nastavit ćemo potpunu destrukciju našeg društva koja vodi nečemu što može biti ono što je opisano kao sukob, odnosno kao nesreća nakon onoga što se dogodilo prilikom zidanja Babilonske kule. I na kraju vrlo ćemo doći da se samo ponekad sjetimo onoga što je veliki pjesnik ovoga društva kazao, Branko Miljković, ubi me prejaka riječ ili reč. Reč kao suština, kao mjerilo. Jer vjerujte, svi mi ovdje smo nosioci tog oružja i to oružje koje se zove riječ oslikava sve nas. I vrlo često
narod zna to da ocjeni, na kraju to je ocjenjivao i na ovim izborima i zato je ovaj sastav ovakav kakav jeste, zato u njemu i nema onih koji nisu svojom riječju uspjeli ubijediti građane da im podare povjerenje i da dobiju ovu čast kao da budu dio najznačajnijega predstavničkog doma naroda. I zato što naš narod to dobro zna da ocjeni i zato što je ono ključno pravilo koje je on sam iskristalisao u svojim mudrostima nekada presudno i od čega mi ponekad i pobjegnemo, to jeste bolje, kad kaže bolje viđen nego čuven. Zato što dogod se ne čuje riječ, možemo imati ovako ili onako mišljenje o bilo kome, međutim kada se čuje njegova riječ, a ovdje diskusija narodnog poslanika, onda u stvari dobijamo ukupan dojam o njegovim vrijednostima, o njegovom moralnom kodeksu, o tome što jeste on u suštini, što jeste ona politika koju on predstavlja. I zato imajući dovoljno snage svi ovdje zajedno da donesemo ovakav jedan skup različitih pravila koji će biti obavezujući za sve nas, jeste dobar iskorak i primjer kako i ostale instance društva, bilo one koje su vezane za državu ili nevladin sektor ili kulturni sektor i bilo koji drugi, moraju slijediti kako bismo došli do izlječenja i ispravljanja svih onih devijacija koje nas u prethodnom periodu jesu terali u sunovrat i koje, ukoliko i ne zaustavimo na ovaj način, i dalje će prijetiti da nas u potpunosti unište i da od ovoga prostora naprave nešto što nije svojstveno ni jednom pripadniku bilo kog naroda, bilo koje vjeroispovijesti i bilo kog etničkog sastava. Hvala. Zahvaljujem kolega.